Lijepo vam pozdrav, dame i gospodo, i dobro nam došli na još jedno naše zajedničko druženje u programu Osječke televizije. Kad vidite ovaj dekor oko mene, onda znate da ste pozvani na jedno opušteno koktel druženje. Svakoga tjedna nastojimo da taj koktelčić bude kvalitativno na visokoj razini, malo mijenjamo sastojke kako bi i vama bilo raznovrsno, a kako bi on što je moguće skladnije klizio iz tjedna u tjedan. Pripremali smo ga od posljednjeg susreta, dakle od prije tjedan dana. Puno se toga izdogađalo, puno toga značajnog i zanimljivog što želimo da pogledate, pa se preporučamo stoga u sljedećih 50-ak minuta da nam budete društvo sa svoje, one sigurne i udobne strane televizijskog ekrana. Za početak doveli smo Beli Manastir k nama jer je dobra navada pratiti najbolja i najnovija događanja na ovoj etnološko-kulturnoj baštinskoj sceni, a upravo jedan takav prostor koji će brinuti o etnologiji Baranjske baštine otvoren je jučer u Belome Manastiru. Ja srdačno stoga pozdravljam direktora turističke zajednice Baranje Mateja Perkušića. Lijepi pozdrav, dobrodošli. Hvala ti, Saša, Bog. Smo dobro. Jesmo. Jako smo dobro, s dobrim temama. Uvijek je zanimljivo biti u vašem društvu jer to jamči nove, zanimljive turističko-kontinentalne informacije. Hvala puno. Za sada je tako. Valjda će nas ovaj momentum držati cijelo vrijeme. Jedna pjesma bi rekla pusti nek traje, pa onda Tako, dok ide, ide. treba uživati. A Tako. Kotač Zamašnjak, još jedan u nizu, dogodio se jučer, Etnološki centar Baranjske baštine otvorio je svoja vrata. O čemu se radi? Tako je. Znači, jučer u 6 sati konačno je završen Dakle, projekt. malo više od 24 sata. Tako je. Jučer u 6 sati, znači, projekt koji, evo, čekamo da završi se već 2,5 godine. Iz trećeg pokušaja smo ga dobili sufinanciran od strane Europske unije. Sjajna stvar, preko 1000 kvadrata, što zatvorenog, što otvorenog prostora, gdje će se pokazati sva kulturna i ajmo reći, znači sva etnološka i kulturna baština Baranje svih naroda, baranjski koji su živjeli u Baranji sve ovo vrijeme, kroz povijest i u sadašnjost. Znači, predstavnici srpske nacionalne manjine i mađarske nacionalne manjine i naravno hrvatskog naroda. Bogat postav, imamo privremeni postav i stalni postav. U privremenom postavu ovog puta je bila izložba slika gospodina Marija Romulića i njegovog kolege gospodina Stojičića, a Sjajan dvojac za start. stavljam s njena dvoja za start, a nakon tog uvodnog dijela i naravno protokolarnih otvaranja bio je jedan predivan koncert pod ravnanjem ravnatelja Alana Bjelinskog, preko 120 tamburaša, kampa mladih tamburaša iz cijele Hrvatske, jednog dijela Bosne i Hercegovine. Trodnevni kamp je bio u Belom Manastiru i sjajno je završilo. Prva praizvedba Baranjske rapsodije, jedne nove, ajmo reći, predivne skladbe. Sjajan koncert, ja ne znam koliko je bilo, 300-400 ljudi, neko predivno već. Ako će sve biti kao što je početak, čeka nas idućih godina predobro. Biće jako puno prigoda da sve to najavimo, da o tome pričamo, jer ovo je zaista jedan prostor koji je Baranji kao dijelu Hrvatske koja je naslonjena zapravo na Slavoniju vrlo bitan i zaista potreban. I ja kad gledam na taj prostor, nije samo prostor namijenjen građanima Belog Manastira. Jasno. Ma, nije on ni namijenjen samo građanima, žiteljima Baranje. S obzirom da je Osijek po meni više bliže Baranji nego kompletno Slavonije, pređemo Dravu i mi smo u Baranji, jel tako? Apsolutno. Uvijek su rekli da je Baranje osječko dvorište, znači Osječani su uvijek živjeli u Baranji. Tako da jedan prostor koji se treba kvalitetno iskoristiti, multifunkcionalan prostor, znači koji ima osim ovog dijela, kao što sam rekao, stalnih postava, ima i konferencijsku dvoranu koja će služiti za raznorazne konferencije, edukacije, radionice,
A ono što je po meni kruna svega je taj vanjski amfiteatar sa nekih 120 mjesta, predivno ukopan u zemlju sa sjajnom akustikom, što smo sinoć mogli svi doživjeti koji smo bili tamo, koji će nam omogućiti i nama u Belom Manastiru u Baranji da podignemo kulturnu, ajmo reći, razinu kulturnih događanja u cijeloj Baranji kroz razno razne predstave, koncerte i tako dalje. Tko je osmišljavao stalni postav? Kustosice muzeja iz Osijeka i u suradnji sa gospođom Kornelijom Zvečevac, voditeljicom projekta iz grada Belog Manastira. Od čega će se sastojati? Znači, stalni postav, tu moram zahvaliti i svim donatorima iz kompletne Baranje koji su eto donirali kroz sve ovo vrijeme. Primate još? Hvala Bogu. Kogod, evo, pozivam, znači... Kogod što ima zanimljivo. Slobodno neka nam donesi, jer stvarno bogata građa je, treba se naravno uvijek nadopunjavati. Dakle, stalni postav bit će nestalan. Pa bit će stalan sa sitnim promjenama, ali tako. Ono što je bitno, moram naglasiti da smo u ovom prostoru, imamo jedan interaktivni dio, svi oni koji budu došli će vidjeti, znači, da ne odajem tajne, pogotovo za malu djecu bit će sjajno. Znači, interaktivni podovi, zidovi sa potencijalnim igrama, nešto novo, nešto drugačije. A za ovaj bližu budućnost, ako nam projekt prođe, pripremamo malo ISF-a, malo holograma i toga ostalog, ali vidit ćemo. Wow, pratit ćemo, a to sve bit će jako zanimljivo. Iz vaše pozicije prvog čovjeka baranjskog turizma, koliko će ovaj kamen, neću reći kamenčić, nego kamen u mozaiku, još više prisnažiti? Ja smatram da će jako puno značiti, jer, kao što sam već rekao, podižemo razinu i kulturne i turističke, ajmo reći, kvalitete kompletne Baranje. Jer sad i dobivamo nešto uz sve ono što smo imali, znači prirodu, dobru hranu, dobro piće, znači sjajna vina i ajmo reći, prepoznatljive neke festivale koje već imamo, i Vinski maraton, i Gator festival, evo i Slama festival u Belom Manastiru. Dobivamo jedan prostor, multifunkcionalni prostor koji će biti u principu, ajmo reći, jedna, kako bi rekao, točka gdje će svi oni koji budu posjetili Baranju moći vidjeti ono što Baranja je, a i kroz taj prostor će biti upućivani na sve druge točke u Baranji. Tako da dobivamo jedan sjajan prostor i evo, već mogu najaviti, u nedjelju nam prvi 30 gosti udolazi, tako da odlično. Krenulo je fino. A gdje se javiti kad se treba u turističku doći? Zajednicu Baranje, s obzirom da smo mi smješteni, evo, i dobili smo konačno urede sa prozorima, moram se pohvaliti, nakon N godina. Evo, smješteni smo tamo, radno vrijeme je preko tjedna od utorka do četvrtka od 3 do 9, petkom je od 9 do 3, ispričavam se, petkom je od 9 do 5, subotom, nedjeljom od 10 do 6, ponedjeljkom se ne radi. Kažem, pozivam sve Osjećane kad budu u Baranji, nekim ne bude teško i nek svrate u etnološki centar. Gdje puca pogled sa uredskog prozora? U nebo, krov je prozor. Ne možemo sad zahtijevati previše. Dovoljno da smo dobili prozor. Oblačići se vide. Pa naravno, dobro, onda naravno. Kad sunce sja, onda je odmah dobro. Ovih dana malo možda nešto tmurnije vrijeme. Ali... Jučer nas je poslužilo. Sjajno. Jučer je sjajno bilo. Sjajno. Nadamo se da će i sutra, evo, moram najaviti, znači, što program otvaranja se nastavlja. Sutra isto tako u 6 sati krećemo sa programom. Od 8 završna konferencija vezana uz sam projekt, gdje će se nagraditi svi oni koji su sudjelovali kroz sve edukacije koje su bile unutar projekta. A od 8 nadalje je program svih kulturno-umjetničkih društava sa područja Belog Manastira i Baranje. Prije toga će Gradsko kazalište Beli Manastir jednu, ajmo reći, kratku malu predstavicu napraviti od nekih 15 minuta o baranskim legendama, da tako nazovemo. Započet će sa koncertom 6H, znači harmonički sastav iz Belog Manastira. A u nedjelju su dani otvorenih vrata za sve građane i završavamo sa, u 8 sati je koncert jazz big benda iz Požege.
Znači, za svakog po nešto. Izvrsno, širi se to i vrlo je široko lepezno, možemo to tako reći. Dakle. Moram zaviriti malo u neke turističke pokazatelje. Što oni kažu za prve mjesece 2016. godine? Pokazatelji su dobri. Rast se nastavlja kao što smo pričali i prije. Prošle godine, kako sam rekao, 20% rasta. Ove godine, ako budemo išli s tom tendencijom kako je krenulo, rast bi mogao biti u principu u nekim istim, ajmo reći, omjerima plus minus par posto, ali za sada su pokazatelji jako dobri, što me raduje. A i sve ovo što radimo, znači i samo otvaranje centra, a je odmah mogu najaviti i sljedeće aktivnosti, znači od 9.11. do 12.6. kreće nam po prvi puta ove godine povezana kulenijada u Jagodnjaku i Gator festival u Zmajevcu. Ovog puta će biti jedna novina da ćemo imati jednu stvar koju imaju samo Istrani, to je Wine and Walk. Znači svi oni koji vole šetati kroz prirodu i piti vino, nekih malo 12 km slobodnog nek dođu. A osim toga svi ostali... Čisto da nam bude jasno za ove na kotačima uz pa malo vino, teže će biti za one na kotačima je program od 5 nadalje s obzirom da je ovo kroz... Jedino ako ne stavimo off-road kotače. Ili neko, ako si u odličnoj formi sa offroad kotačima, neće biti nikakav problem. Ima malo uzbrdice, nizbrdice kroz vinograd. Prilagodit ćemo se. Zašto? Prilagodit ćemo se. Ne mogu ništa drugo reći, jer naravno Baranje i ponudi Baranje je jako teško odoljeti. Nićemo dalje o kulenijadi i ostalim gastronomskim situacijama, jer... Ja nisam ovdje blizu hladnjaka, za razliku od mojih gledatelja naših za koje mislim da jesu, pa prema tome da ne bih zakrizirao, tek je počela emisija, moram do kraja odraditi. Samo još kratko, što se tiče nekog, da tako kažem, tih nekih razloga zbog dolazaka, jesu li oni nužno turističko-hedonistički ili su i kongresni, poslovni? Kombiniram. Ajmo reći da ima kombinacija. Ima svega. Ima svega, ali što je dobro, imamo povećan broj biciklističkih turista, a to nam je svima bio cilj prošle godine, tako da evo i prvi kamp biciklistički u Baranju, Zmajevcu, polako počinje imati goste, što me jako raduje. Vi biciklirate? Tu i tamo. Tritama, da. Više trčkaram. Izvrsno, neka. Bitno je da budete u formi. Kombinirat će se i dalje pod krovom turističke zajednice Baranje, a ovaj etnološki centar za Baranjsku baštinu koji je jučer otvorio svoje vrata, svakako trebate posjetiti i onda kad to učinite jedan put, vraćat ćete mu se često i još i još, jer će, vjerujem, svojim sadržajem intrigirati da to upravo tako bude. Matej, hvala najljepše na ovom gostovanju. Vidimo se vrlo brzo, siguran sam, sa jednako ovako dobrim temama. Saša, puno hvala na pozivu i uvijek mi je drago doći. Hvala puno. A mi ćemo, poštovani gledatelji, ako nemate ništa protiv, malo čitati. I to ovoga puta nećemo čitati bilo što. Čitat ćemo monografiju posvećenu hrvatskom kiparu i s ponosom možemo reći rođenom Osječaninu Oskaru Nemonu. Upravo ta monografija predstavljena je jučer u Muzeju likovnih umjetnosti u Osijeku. Ja sam porazgovarao s predstavljačima i priređivačem ove monografije, a sve je to svojim sigurnom rukom i bistrim okom zabilježio kolega Srđan Marov. Gradivo za ovu knjigu bilo je vrlo opsežno. Sastojalo je se iz vrlo, vrlo velike fotodokumentacije, iz arhivskih dokumenata, memoarskih zapisa, različitih tekstova drugih autora. Sve to trebalo složiti u jednu kompaktnu i koherentnu cjelinu. Ja se nadam da sam uspio u tome. Ova knjiga se inače sastoji iz više zapravo različitih dijelova koji se međusobno nadopunjuju.
No, središnji dio i najvažniji dio knjige su njemu novi memoari. Dakle, to njegovo memoarsko pismo, memoarska proza, vrlo duhovito štivo koje će biti, nadam se, vrlo rado čitano, u kojemu Nemon opisuje svoje susrete sa nekim od doista nevažnih, nego doista ključnih osobnosti u povijesti 20. stoljeća. Jer Nemon se družio sa Sigmundom Freudom i sa Winstonom Churchillom. I to dosta govori o krugu njegovih poznanstava. Zapravo da se družio samo s njima bilo bi sasvim dovoljno. Sasvim dovoljno, da. Ali Nemon ih je i portretirao. Dakle, Nemon je osoba koja je umjetnik koji je portirao čitav niz značajnih osoba evropske pa i svjetske političke i intelektualne scene. Dakle, od Freuda preko Churchilla, engleske kraljice Elizabete II, američkih predsjednika Eisenhowera i Trumana. I imao je doista zanimljiv život koji opisuje u tim svojim memoarima. Osim memoara, ova knjiga se sastoji iz tog svog drugog dijela u kojemu su okupljeni različiti tekstovi, već objavljeni tekstovi drugih autora koji su posvećeni Nemonovu opusu i Nemonovu životu. Knjiga standardno sadrži jednu sažetu biografiju, popis izložbi, indeks imena i sve ono što bi jedna knjiga višeg ranga trebala imati. Kome je namijenjena, odnosno tko će biti njena ciljana skupina, uz dakako želju da ju čitaju brojni osjećaj? Pa, osim nekakvog užeg kruga stručnjaka, povjesničara umjetnosti koji će biti sigurno zainteresirani za tekst u ovoj knjizi, rekao bih da će krug čitatelja ove knjige biti dosta širok, upravo zbog lakoće čitanja tih njegovih memoarskih zapisa. Mene je zainteresirala naravno i ta činjenica da sam promijenio i sam ukus. Naime, meni je prvi susreti sa njegovim kiparstvom izgledali su mi manje poticajni, akademski, konvencionalni. Ja danas vidim da je njegova inteligencija, njegova sposobnost zapravo mijenjanja registara, njegova mogućnost prilagođavanja čini njega evropskom pojavom. Zapravo svjetskom, naravno, po uspjesima svojih. Ova knjiga je jedan monografija, a istovremeno naravno i autobiografija. Nemon je sam vrlo lijepo svjedočio svojim mogućnostima, svojim kontaktima sa vrhuncima zapravo engleske, evropske povijesti, sa Freudom, sa Churchillom, sa Max Birbomom, sa Macmillanom, sa kraljicom. Dakle, mislim, jedna figura prvorazredna. Njegov uspjeh je, naravno, mora otići iz ove sredine. Dakle, on je vezan za Osijek, vezan je za Srednju Europu, vezan je i za Beč u kojem je upoznao Freuda. Međutim, činjenica da za uspjeha mogao je doći samo odlaskom. A pritom je, naravno, posvjedočio vrijednost svoje formacije. Time također čini čast sredini iz koje je krenuo. On je znao da je, on je svjedočio da Osijek nije bio baš zanemariva kulturna sredina, da umjetnost u zemlji u kojoj se formirao imala i svojega Meštrovića, imala je neke orijentire. Dakle, on je svjetski umjetnik ili engleski, belgijsko-engleski umjetnik sa hrvatskim također premisama koje su zanimljive i sa osječkom sentimentalnom opravdanom vezom. Naravno da njegov spomenik u Osijeku govori o tome da je želio se vraćati i njegovo vraćanje ovom knjigom naravno opravdava da ga smatramo također i hrvatskim umjetnikom. Kad ste istaknuli zapravo tu njegovu svjetsku dimenziju, odnosno taj njegov put djelovanja,
Što zapravo prepoznajete u ovim dijelima koja su prikazana i u ovoj monografiji? Što je uzeo od tih svjetskih sredina gdje je putovao i gdje je djelovao? Silno zanimljivo, on je u Beču zapravo bio najbliži ekspresionističkoj deformaciji, čak pomalo karikaturalnoj. U Belgiji je bio blizak avangardi, jednom geometrizmu, kao što je svojim rijetkim apstraktnim skulpturama i arhitekturama pokušao biti blizak jednom sasvim konstruktivističkom gotovo pogledu na svijet. Mislim da je on sinteza neke vrsti, zato su njegovi radovi kasni, ja bih rekao, koji se vraćaju tradiciji, koji se vraćaju figuraciji u nekom najmimetičkom smislu, međutim, one nisu nikad puka. On je znao oduzeti, znao je dodati, znao je sintetizirati, znao je, dakle, u krajnjoj liniji, što je i najvažnije za skulpturu, osjećati volumen i osjećati težinu toga materijala. U različitim materijalima, najčešće naravno u bronci, ali isto tako u mramoru i u drvu, svaki put je umio zapravo doći do ekspresivnosti. Naravno da je njegov put u Osijeku već u mladenačkim fazama, portret doktora Stića ili biskupa Akšamovića pokazuje njegovu težnju zapravo za redukcijom, za sintetiziranjem. Dakle, činjenica da je on kroz iskustva modernizma, čak i iskustvo nadrealizma, usputno poznavanje Schönberga, govori o tome da on prošao putanje, mogao je ići prema avangardi, a išao je prema jednoj sintezi. Primarno je bitno vidjeti na koji način jedan naš Osječanin promatra prostor, vrijeme, svoju umjetnost i sebe samoga u jednom širem kontekstu. I ono što ja stalno naglašavam, mi smo imali Evropljane, svjetske umjetnike prije nego što smo formalno postali dio toga šireg evropskog prostora i zbog toga mislim da ova monografija mapira grad Osijek u jedan prostor srednjoevropskog značajnog središta jednog kiparstva umjetnosti koja je nadahnula i mnoge naraštaje, a s druge strane je pokazala kako iz jednog prostora tadašnjeg Balkana zaista mogu se iznjedriti evropski značajni autori. Oskar Nemon, kulturna je činjenica našeg grada, da tako kažem, na koju moramo i možemo biti ponosni, i konačno je dobio svoju monografiju. Prema tome, ako dođete u prigodu, svakako ju prolistajte, pročitajte i uživajte. A ima još jedna činjenica na koju Osjećani i Osjećanke, pa stoga i mi u programu Osječke televizije također, možemo biti ponosni, jer podsjetit ću vas, naš grad jedini je grad u Hrvatskoj koji u strukturi svoga stanovništva ima sve nacionalne manjine koje su nabrojane i u Ustavu Republike Hrvatske, dakle njih 22. Jedna od njih je i češka nacionalna manjina koja svoje djelovanje od, čini mi se, 2014. godine odvija pod krovom ili pod kupolom naziva Češka beseda. I 21. svibnja u subotu održat će Dan češke manjine u Osijeku. A ja lijepo pozdravljam predstavnike Češke besede, predsjednika nadzornog odbora, gospodina Vladu Grgoševića. Lijepi pozdrav, dobro nam došli. Hvala. I potpredsjednicu Češke besede Vlastu Šabić. Dobra večer i vama, dobro došli. Dobro večer, hvala. Hvala vam lijepo, gospodine Grgoševiću, što ste došli u narodnoj nošnji, dakle, koja u punom profilu pokazuje pod A ljubav prema narodu kojem pripadate, a pod B svu raskoš talenta onih koji su stvarali ovu nošnju, pogotovo mi je zbog toga drago. Hoćemo džentlmenski prepustiti dami prvo riječ ili? Može. Gospođa Šabić, dakle, Dan češke kulture, češke nacionalne manjine u Osijeku u subotu donosi jedan zaista raznovrstan program.
Da, do podne ćemo imati jedan tako mali etnogastro sajam u Donjem gradu na trgu, a poslije podne program se odvija isto u Donjem gradu u dječjem kazalištu, gdje imamo dosta brojne goste, zapravo se radi o jednoj velikoj grupi iz Rijeke, isto tako češka udruga, isto se zove Češka beseda. To je način kako se obično Česi u Hrvatskoj organiziraju, znači to je oblik društava koje pripadaju pod zajedničku kapu Saveza Čeha u Daruvaru, jer Daruvar je nekako središte Čeha. Osijek ih nema puno, ali pokazalo se sad u ove dvije godine da se mnogi javljaju u tom porijeklu, a nije ni čudo zato što je Osijek imao zapravo u tom nekakvom razvoju svog privredni razvoj, kada je recimo krajem 19. početkom 20. stoljeća posebno bio jak, dosta je Čeha tu bilo prisutno, pa tako na primjer šećerana koja je zapravo nastala dobrim dijelom pod utjecajem i uz pomoć čeških stručnjaka, i čak su dolazili zaposlenici, prvi direktori su bili Česi i zapravo su na neki način pokrenuli. Zakotrljali cijelu. Da, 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 da. Gospodine Grgoševiću, vi ste predsjednik nadzornog odbora. Koliko članova ima Češka beseda Osijek i što biste možda izdvojili od dosadašnjih aktivnosti od te spomenute 2014. godine? Jesam u pravu bio kad sam rekao travanj 2014. Točno. Bi trebao biti. Mm. Pa, Češka beseda danas broji 55 članova. Mm-hmm. Aktivnosti koje smo do sad imali, uglavnom se družimo sa ostalim češkim besedama. Znači, Slavonski Brod, Bjeliševac, Kaptol, Daruvar, ona sela Preglava, Ivanovo selo, Zdenci i tako dalje. Jel? Među besedama još moram spomenuti dvije u susjednoj državi Bosni i Hercegovini. Kod Prnjavora Mačino Brdo i kod Dervente Nova Ves. Dakle, širi se. S njima se redovno družimo, oni dolaze kod nas, eto tako. A ove godine, ono što mi je zanimljivo, ugostit ćete i riječke sunarodnike. Ove godine ćemo da ugostiti riječke. Mi smo drugi nastup, u stvari kad smo se osnovali, onda smo bili u Rijeci. Isto, to je daleko, s jedne strane na drugu, jel, naše da. Države male. Da. Tako da smo bili tamo lijepo primljeni, odradili smo taj posao koji smo trebali, bili su zadovoljni, sad smo mi njih pozvali da oni dođu kod nas i eto. U jedan uzvratni posjet. Pa eto, tako, uglavnom se to tako radi. Gospođa Šabić, kroz kakve aktivnosti se zapravo to članstvo manifestira. Da. Pa ono što je nekako najizražajnije, to je pjesma. Jedna vrsta nostalgije, podsjećanja na djetinjstvo, jer većinom su to ljudi koji su taj jezik naučili od svojih predaka i mnogi od njih nisu čak ni u školi učili jezik. Mada postoji školstvo razvijeno u Hrvatskoj, postoje dvije češke škole i oko 1000 djece u cijeloj Hrvatskoj uči taj jezik, ali mnogi ne mogu to, rasprše se i jednostavno nemaju priliku. A to je jedno znanje koje se prenosi generacijama, jer Česi su ovamo počeli doseljavati još za vrijeme Austro-Ugarske, tako da možemo govoriti o kraju 19. stoljeća najviše. I to imamo taj jedan, dakle, pogled u prošlost, da, s obzirom na ovo što se danas odvija. Da, i zapravo onda pjesma i govor, jel, to je nešto što ujedinjuje, i glazba. Jel, postoji jedna izreka na češkom koja glasi co Čeh to muzikant, a znači otprilike u prijevodu svaki Čeh
povlaka glazbenik, recimo. Mm-hmm. I to je možda danas manje prisutno, ali gdje tražimo uporište? Možemo li naći uporište, gospodine Grgoševiću? Pa čujte, možemo. Možemo. Vi, koliko sam čuo sad, niste došli s instrumentom, ali svirate jedan tradicionalni češki instrument. Pa jeste, da, eto, to je tako došlo da taj instrument samo Česi imaju takav. I to uglavnom... O čemu se radi? Pa to je jedan instrument koji sam ja sam pravio, recimo ovaj. Inače, Daruvarčani su dovezli iz Češke. Mm-hmm. Pa smo onda vidjeli kako to treba izgledat, pa smo onda, eto, ja sam si dozvolio da... Rukotvarina, da to, kako se zove? Zove se Vozembuh na češkom, a u prijevodu to znači da se lupi o zemlju. Mm-hmm. Znači, to glazbalo drži ritam. Mm-hmm. Kao što je onaj bas veliki, on drži ritam, a ovo isto, kad nema basa, taj odgovor ne može, znači da uskočiti. Se ritam. On mijenja bas. Može uskočiti. Da. Možete li nam malo opisati, dakle, odnosno reći koji su glavni dijelovi ove nošnje i što ju karakterizira onako baš češkom? Pa eto, glavni dijelovi su čarape, hlače. Koji nam malo zaklanja stol, košulja, ali tu su, zaista su tu. Da, eto, vidi se. Dobro, vidi se. Košulja i prsluk. I ima šešir, ili šešir nisam znao. Ako smijem napomenuti ove hlače, to je karakterističan odjevni predmet za srednju Češku, da. Tako, te žute hlače zapravo su u prošlosti bile kožne, tako žučkaste boje, pa se kasnije, bilo je jeftinije, pa se kasnije u nošnju. I upravo ovako jedan tako oblik, često puta su ih nosili uz čizme. Mm-hmm. Ili čarape i cipele. A što se tiče ove tu mašnice, odnosno ovih niti, to je ukras? Ukras, da. Koji uvijek stoji tu? Da, on se veže. Kad se košulja obuče, onda se veže kao što danas mi ovdje vežemo kravatu, jel ko nosi kravatu, a ovo je mašnica koja... Ima neki posebni naziv? Mašnica, jel? Odlično. Recimo još, gospođo Šabić, gdje vas, kada vas mogu potražiti i po čemu će vas prepoznati oni koji budu u Donjem gradu u subotu 21. svibnja? Do podne po štandovima gdje će biti prikazani neki tradicijski predmeti, uglavnom obrtnički i tako nekakvi alati, ali onda i rukotvorine od tekstila, počevši do čeških izdanja, zato što češka manjina u Hrvatskoj ima i razvijenu izdavačku djelatnost, pa ćemo malo to prikazati da se čisto o tome vidi. U Daruvaru se uglavnom izdaju te knjige i publikacije i časopisi. Mm-hmm. A osim toga i kulinarstvo, jer evo, to svi volimo, pa eto, malo da se pokaže. Što se tiče popodnevnog programa, to će biti u dječjem kazalištu. Mm-hmm. A ovo će biti ispred. Ispred, da. Dakle, sve je vrlo blizu i vrlo dohvatljivo, pogotovo ovaj gastro dio, vjerujem da bi se i određeni dio ekipe Osječke televizije složio da je vrlo primamljiv, pa možda se vidimo. Hvala vam lijepa na gostovanju, pozdravite ostala 53 člana vaše Češke besede i neka ih bude što je moguće više u razdoblju koje je pred nama. Hvala lijepa. Hvala vam isto. Hvala najljepša. A mi ćemo put Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku, gdje je protekloga petka održana prikazana predstava priče iz Vukovara splitskog glumca Pere Eranovića. Monodramu je opet okom kamere zabilježio vrijedni Srđan.
Gospodine Renoviću, dobrodošlica u Osijek i u program Osječke televizije. Kako je došlo do ideje da upravo priča iz Vukovara s potpisom Siniša Glavaševića završe u vašoj izvedbi na kazališnoj pozornici? Pa to se dogodilo na drugoj godini akademije kada sam od svog prijatelja gospodina Mate Karadže dobio na poklon tu knjigu. Zbirku lirskih pripovjedaka i ono me zapravo naprosto očaralo u tolikoj mjeri da sam jednostavno poželio da to jednog dana napravim nekako konkretnije, malo opsežnije scensko djelo, budući da je peta godina kao takva zahtijevala formu monodrame kao završni ispit, jeli, nije bilo dvojbe, jednostavno to sam prepustio narednim godinama da sazrijeva u meni i polako sam se uhvatio toga sa svojim mentorom. Što biste izdvojili kao najprimamljivije, odnosno što je bio taj literarni magnet koji vas je privukao? Pa gledajte, zapravo u sukusu cijelog tog njegovog zapravo konfrontiranja, suprotstavljanja onog pozitivnog i onog negativnog, zanimljivi su bili ta lepeza emocija koja se rađala u meni dok sam ja to čitao. Zapravo u jednom trenutku priča o djetinjstvu, o nevinosti, a u sljedeća priča govori o razbijanju djetinjstva i o tome ono, zapravo teret ta najveći koji pada djeci na leđa, recimo. I te su me stvari dosta intrigirale i kada sam još uz sve to pročitao njegova ta autentične zapise koje on čitao na radio postaji, jednostavno bio sam zapravo prošaran raznim osjećajima, od pozitivnih do negativnih, i sve se to neko trebalo akumulirati u meni i rekao sam, pa ovo je toliko živo zapravo dok se čita, da ono što će se tek može dogoditi na sceni. Što se događa na sceni? Pa zapravo događa se to da ostavština Siniša Glavaševića oživljava na sceni pred publikom u trenutku i zapravo svi postajemo sudionici jednog jednostatnog bombardiranja skriveni u podrumu, gdje međusobno, budući da je predstava interaktivne prirode, skraćujemo jedni drugima vrijeme na taj način, uglavnom pričajući o tim raznim temama, od neprijateljstva, prijateljstva, djetinjstva, igre, zapravo upravo to stavljam naglasak na to što se može dogoditi ako se čovjek raščovječi. Pritom sam provukao dosta tih svojih glumačkih etida, kratkih, što je zapravo onaj humoristični dio ove predstave, iskakanje iz lica u lice. Transformacije su vrlo bitne. Tako je, vrlo bitne, zapravo dočaravaju, u službi su upravo te razlike, tog kontrasta. Vrlo hrabro i vrlo pohvalno da jedan mladi glumac na početku svoje glumačke karijere zapravo krene s nečim što su mi i vaši kolege u prijašnjim razgovorima prilikom predstavljanja monodrame pred osječkom publikom govorili, da je zapravo to jedna od najtežih kazališnih formi, jer ste zapravo oslonjeni sami na sebe. Pa u potpunosti to je točno. Zapravo dok, uz dužno poštovanje bilo čijem iskustvu, ali dok se ne osjeti dok se ne proživi to iskustvo monodrame, bez obzira koliko ona trajala, gdje je glumac oslonjen isključivo na sebe, svoj glas, svoj pokret, zapravo teško da si može predočiti koliko scenski bitak, odnosno bivanje u vremenskom okviru jednom može biti teško, iscrpno i naporno. I ja u prosjeku do otprilike izgubim do kila po svakoj izvedbi. Znači, važete se svaki put? Pa to sam napravio par puta i zaista je istina, budući da volim puno jesti, onda se to nadomjesti. Vidimo ovdje oko nas su stolci koji su namijenjeni za publiku, što znači da je publika neposredno u vašoj blizini. Koliko vam to pomaže, a koliko možda u nekom trenutku smeta? Pa gledajte, pomaže mi, zato što ja igram iz njih, iz njihovih lica, iz njihovih reakcija, zato je recimo i cijela zapravo parter, odnosno mjesta gdje sjedi publika, je osvjetljeno blagim svjetlom da vidim njihove oči, to je meni jako bitno. Vrlo su mi važne te njihove reakcije. Ta povratna obavijest, svaka njihova emotivna, međutim kad to postane možda mali problem,
kako predstava odmiče, ona postaje sve emotivno teža i ajmo tako reći kompresiranije, onda se dogodi to da moram ostati zaista fokusiran kada vidim da je nekoga zaista pogodilo, da netko recimo plaće u publici, tome je slab sam na te stvari. I tu se trebamo držati iznad svega, da budem na jednoj liniji koju sam zacrtao od početka i koja mora rasti. A ono što također iz godine u godinu raste u onom kvalitativnom smislu svakako, ali i brojčanom, je Međunarodni festival hrvatske tamburaške glazbe u Osijeku. Vidjet ćete zašto sam malo pogledao prema desno, ali ono što je bitno, ove godine smo došli do brojke 39 u susret onom jubilarnom 40. Ja srdačno u svom društvu pozdravljam predsjednika Hrvatskog tamburaškog saveza Krešimira Račića. Lijepi pozdrav, lijepi dobrodošli. Pozdrav, hvala na poziv. I člana umjetničkog vijeća istog tog saveza, gospodina Matka Brekala. Dobro večer. Dobro večer. Ova kratica koju će naši gledatelji vidjeti u potpisu ispod vas zapravo potiče da može biti i Hrvatski teniski savez, ali nije Hrvatski nije. Teniski, nego je tamburaški, što ne znači da možda ne igrate tenis. Ne igram. Vi? Da, još. Još uvijek ne. Počnemo. Dakle, tamburice su ono što nam je primarna tema danas, jer nam se vrlo brzo bliži novo izdanje ovog festivala. Gospodine Račiću, koje su to novosti koje donosi ovogodišnje izdanje? Eto, ovogodišnje 39. Međunarodni festival hrvatske tamburaške glazbe održava se u Osječkom narodnom kazalištu ovaj vikend, dakle 21. i 22. svibnja u 18 sati. I mogu reći da je to jedan mali, a možda i veliki jubilej, 55 godina od prvog festivala koji se održao u istom tom Hrvatskom narodnom kazalištu 1961. godine. Tako da jedna... Dakle, mjesto je konstanta. Mjesto je konstanta, više manje, ovisi koliko financije dopuštaju, ali više manje je to HNK. I ono što mogu, eto sad, vašu cijenjenu publiku da pozovem da nam se priključe na festival i u subotu i u nedjelju u 18 sati. Ulaz je besplatan za sve, jer nam je ideja da privučemo što je više moguće publike, da se upozna s ovim tipom tamburaške glazbe. To je po meni dosta poseban tip tamburaške glazbe, jedna umjetnička tamburaška glazba. I po tome ovaj festival vrlo poseban i specifičan, ne samo u Hrvatskoj nego i u svijetu, i na taj način Osijek svrstava, odnosno postavlja ga kao koljevku koncertnog muziciranja mm-hmm. na tamburi, i zato nam je cilj što više što je moguće promovirati tambur u jednom drugom svijetlu, dakle svijetlu jednog velikog tamburaškog orkestra. Da nije samo onaj tradicijski očekivani, upravo tako. I da tako kažem, možda već previše ukorijenjeni dio razmišljenja o tamburaškoj glazbi. Gospodine Brekalo, koji su na starohrvatskom rečeno highlighti ovogodišnjih festivala? Pa baš o tome što ste sada rekli, da želimo izbjeći da se tambura samo gleda kroz prizmu tradicionalizma, uveli smo neke nove stvari koje više imaju tendencije prema umjetničkoj glazbi nego tradicionalno. Kako će se one odraziti 21. i 22. Znači, imamo kao za početak nove kategorije. Do sada smo imali samo tamburaške orkestre, velike tamburaške orkestre od 20 ljudi pa nadalje. Ove godine smo uveli i komorne tamburaške sastave, znači od 10 ljudi pa nadalje. Što je i imamo 5 orkestara prijavljenih, što znači da je zapravo odaziv uspio. Sljedeći novitet su natječaji za praizvedbe, znači za nove koncertantne tamburaške kompozicije. Mm-hmm. To je, mislim, za sada prvi put da se to dogodilo. Do sada su bile samo narudžbe, znači direktno od određenih skladatelja. Ove godine se dogodio anonimni natječaj. Dobili smo 4 nove skladbe. To je se financiralo kroz Hrvatsko društvo skladatelja, što znači da smo i s njima povezani. I to je zapravo jedna velika stvar, da na svakom festivalu se događaju nove praizvedbe, znači nove koncertantne skladbe za tamburaški orkestar. Još jedna stvar koju bi ja naglasio je digitalni marketing koji se ove godine, mm-hmm. znači po prvi puta uveo.
kroz tu promidžbu festivala. Tu smo u suradnji sa mladom udrugom Kultakt, studentica kulturologije iz Osijeka, uspjeli uspostaviti tu neku digitalnu marketinšku priču. I pozvao bi sve gledatelje da lajkaju i Hrvatski tamburaški savez. Lajkajte, šerajte što god, samo da se što više i prije čuje za ove novosti. Tako, htjeli smo ući u korak sa 21. stoljećem. 55 godina je puno, puno za jedan festival i neminovno da on u tom novom duhu vremena se mora prilagoditi. Vjerojatno bi tradicionalisti sad rekli gotovo je, tamburica je izgubila svoje ako će se u cijelu priču uplasti digitalni marketing, ali ne, to je samo još jedan rukavac više gdje se zapravo ovaj slavonski instrument može iskazati i sve ono što se oko tamburice događa iskazati na još jednoj višoj razini i zapravo na taj način doprijeti do onih do kojih možda do ovog trenutka i nije dobro. Da, ja volim usporediti tamburaški orkestar sa simfonijskim orkestrom. U opsegu od piccolo flaute do kontrabasa je tamburaški orkestar konkurencija simfonijskom, jer naše bisernice ili prime do tamburaškog basa je isti taj raspon. Znači, mi smo u tom pogledu konkurenti. Jedino, naravno, nemamo tu šarolikost boja koju ima simfonijski orkestar, ali opet volim reći da imamo jednu specifičnu tamburašku boju koja je srcu i duši vrlo primamljiva i lako se prima. Gdje ćemo prepoznati ovaj pridjev međunarodni? Dolaze nam gosti, ali također 16 orkestara na ovogodišnjem festivalu, od toga je 15 u natjecateljskom dijelu, jedan u revijalnom. Koji? Revijalni su domaćini, dakle Reunion Tamburaški orkestar Pajo Kolarić. Kao dobri domaćini ne žele odmah pomesti svu konkurenciju. Tako je. Koji će izvoditi starogradske većinom pjesme uz pomoć naših poznatih vokalnih imena poput Vere Svobode, Blanke Došen, Stjepana Jeršeka, Štefa. A pitali ste za koji su to međunarodni, Veliki tamburaški orkestar iz Subotice je ove godine u konkurenciji velikih tamburaških orkestara. Tako da mislim da će to biti jedna svečanost tambure dva dana u Osječkom Hrvatskom narodnom kazalištu u 18 sati. Budući da imamo 15 natjecatelja u ovom dijelu, tko će to sve slušati i procjenjivati stručno? Znači, imamo petročlani stručni žiri koji je sastavljen i od tamburaškog dijela i od ovoga kompozitorskog, recimo to umjetničkog dijela sa akademije i tako. To je profesor Davor Bobić, koji je poznati hrvatski skladatelj i profesor na Umjetničkoj akademiji u Osijeku. Isto tako je profesorica Sanja Drakulić. Onda imamo našeg domaćeg voditelja tamburaškog orkestra Slaven Batarek, Franjo Slavko Batarek. Franjo Slavko Batarek, tako je. Zlatko Farski i Zdravko Šljivac. Festival od 61. godine pokušava spojiti vještinu sviranja na tamburi s jedne strane, dakle su nam bitni glazbenici, odnosno umjetnici na tamburi, a s druge strane naši afirmirani skladatelji. Tako da je festival jako dobra platforma gdje se to dvoje sjedinjuje u jednu, a sve naravno za našu osječku i širu publiku. Sjajno. Ja vjerujem, gospodine Račiću, da ovaj festival nije jedina aktivnost kojom se bavi Hrvatski tamburaški savez. Može li u dvije rečenice jedna osobna iskaznica može. Saveza? Uz savez, osim ovog festivala, bavimo se i tiskanjem časopisa Hrvatska tamburica, gdje pokušavamo iz godine u godinu objavljivati sve aktivnosti na području tamburaštva. Zatim se bavimo tiskanjem notnih izdanja za tamburaške orkestre, gdje materijal koji skladatelji napišu dolazi što je moguće na lakši jednostavniji način do samih izvođača, ali sve aktivnosti koje imamo ovise naravno o financijskim mogućnostima, tako da ja vjerujem da bi mi i puno više imali aktivnosti kada bi i još priključili. U budućnosti će, nadamo se, i toga biti. 40. je, već se može početi pripremati negdje od 25. svibnja kad malo odmorite. Apsolutno, jer je dvostruka obljetnica iduće godine, 40 godina festivala,
i 80 godina od formiranja Hrvatskog tamburaškog saveza. Nećemo to zaboraviti, pozvaćemo vas u isto vrijeme iduće godine ovdje u studio. Javite se vi nama istim povodom i nema nikakvih problema, tada ćemo slaviti zajedno. Za ovu prigodu hvala lijepa gospodo i neka sve prođe onako kako ste zamislili. Hvala vam lijepo. Poštovani gledatelji, s ovom zanimljivom temom za kraj završavamo TV Koktel. Ovotjedni koktelčić bio je takav kakav je bio. Ako vam je dobro sjeo, onda nas preporučite za točno tjedan dana. A ako vam je, ne daj Bog, prisjeo, onda svakako ćemo se potruditi da u sljedećih tjedan dana napravimo jedan kvalitativni pomak. U svakom slučaju, dok mi analiziramo, vi nemojte promišljati, nego ostanite uz program Osječke televizije, jer tu vam nudimo najbolje sadržaje. Doviđenja.